Ja sam Davor Ostuhar i ja slijedim svoje snove. Evo, upravo putujem po Švedskoj, idem na sjever Skandinavije na jednu ekspediciju. Trenutno se bavim sa polarnim ekspedicijama, imam taj projekt Polarni san, a cijeli život zapravo slijedim svoje snove i putujem i pišem knjige i predajem i pokušavam promovirati tu ideju koliko je bitno da ljudi slijede svoje snove. I većina će se vjerojatno ljudi složiti sa mnom da je to lijepo kad se mogu slijediti svoje snove, međutim ima i oni koji mi kažu da to nije, da je to bez veze. Naprimjer, recimo, jedni kažu da su snovi želje i da želje samo uzrokuju patnju, jer naprimjer ako ti se ne ostvari želja, naravno da si nesretan, a ako ti se ostvari želja, kratko si sretan i onda opet smisliš još neku drugu želju i tako cijeli život ideš u krug i nikad nemaš izlaz iz tog kruga. Recimo milenijalsi danas su malo kao scimana generacija zato što kad su bili prije, kad su odrastali, svi su im govorili da je sve moguće, slijedi svoje snove i onda kad su odrasli su skužili da to baš nije tak i onda je kao to bed, ne? Moja poanta nije u tom smjeru, znači ja razmišljam o tome da je cijeli svijet, svemir, život, sve se kreće i mijenja i razvija i taj smjer razvoja je neumitan, znači tu ne možeš to zaustaviti ili šta, možeš samo usmjeriti u dobrom ili u lošem smjeru. Postoje sile koje su progresivne i sile koje su negativne ili konzervativne, ne? Dakle, na nama je da odlučimo da li ćemo biti ti koji će usmjeravati svijet u dobrom smjeru ili oni koji će ga kočiti ili usmjeravati u lošem smjeru. A ja mislim da ljudi koji su slijedili svoje snove su uvijek doprinosili tome da se svijet razvija u dobrom smjeru. I ne samo ljudi, nego i životinje. Misliš da životinje nemaju svoje snove? I među njima ima sanjara nekih koji su pičili uvijek u nepoznato. Naprimjer, pogledaj recimo ribe. Prije 100 milijuna godina su svi živjeli u oceanu i nije bilo ničega na kopnu. Jedna riba je rekla idem ja na kopno. I svi su mu rekli pa Dugi, jesi ti normalan? Kaj boš na kopnu, nemaš tamo pluća, ne možeš tam preživjeti. On je rekao, ne zanima me, ja idem, a vi kako hoćete, i da nije on otišao, ne bi nas tu bilo, ne da bi bili u oceanu, nego nas ne bi bilo, ne bi bili tu gdje jesmo. Pogledaj na primjer pingvine. Prije 10 milijuna godina Antarktika je bila super zelena, ptice su tamo letjele, pingvini, sve bilo super, bilo hrane i svega. I onda je malo pa malo klima se mijenjala, zahladilo je, životinje su počele izumirati, nije više bilo hrane, pingvini su među zadnjima ostali, ali bi oni isto izumrli da nije bio tam neki lik koji je rekao, znaš kaj, idem ja probat vidjeti ili ima kaj klope u moru. I svi u njegovom društvu su rekli, Cobra, jesi ti normalan, pa di si ti vidio pticu da pliva, a kamoli da roni? On je rekao, znate kaj, baš me briga, idem ja vidjeti, a vi kako hoćete, i našao je ribu i danas su pingvini bolji ronioci nego letači i carevi su na Antarktici i jedini imaju cijeli kontinent za sebe, glavni su tamo. Pogledaj čovjeka, naš predak prije milijun godina živio je u pećinama i smrzavao se. Kad bi puknuo negdje grom, frka panika, nemoj tamo ići, umrećeš. I jedan lik je jednom rekao, znaš kaj, idem ja vidjeti kaj to tam gori, kaj se to tam događa. I njegova ekipa, svi su mu rekli, Medo, jesi ti lud čovječe, pa tam je smrt, tam je Srbin, homoseksualac, tam je crnac, tam je crni gej Srbin, jesi ti normalan, poginut ćeš. I on je rekao, znate kaj, baš me briga, idem ja tamo, pa kaj bude, bude. I frajer došao tamo i fino toplo, nema više smrzavanja, ne, baci svinju na vatru i skuži da je meso finije kad se ispeče. I misli svi koji smo mi bili divljaci, kad smo tam jeli sirovo meso i smrzavali se. I drugi su ga naravno slijedili zato kad je tam bolje, ne. A da nije on otišao, mi bi danas svi tam još bili u pećini i rekli, nemoj tam je Srbin. Koja je moja poanta? Poanta je da treba slijediti svoje snove i treba biti, da se odlučiš da li hoćeš biti taj progresivni dio društva ili onaj konzervativni. Budi ta riba, budi taj carski pingvin, budi taj divljak, slijedi svoje snove, usudi se sanjati.